Sunčano je nedjeljno jutro. Sa svojim suradnicima danas sam obišao jedan od najistočnijih dijelova grada Rijeke, dakle mjesne odbore Draga i Sveti Kuzam. Evo, nalazimo se upravo na kraju našeg obilaska u Svetom Kuzmu, najmanjem mjesnom odboru našeg grada sa 240 stanovnika. Susreli smo dosta danas ovdje ljudi i u Dragi i u Svetom Kuzmu i iznose nam svoje probleme. U ovom dijelu grada očigledno glavni problemi su u tome što ga neki pretvaraju u odlagalište otpada, pa se stanovnici žale da vrlo često na nekim lokacijama ovog pitoresknog kraja mogu naći otpad koji ljudi iz drugih dijelova dovode ovdje. Ono što nas je razžalostilo, to je da nema više škole, nema više učenika, ti prostori zjape prazni. Ono što nas pak veseli, to je da ipak ima nekoliko ugostiteljskih objekata, ima željezara, ima nekoliko dućana, život postoji, mnogi ljudi rade negdje vani, ima pomoraca, ima putnika. U svakom slučaju, ovdje je lijepo, a moglo bi biti još ljepše. Učinit ćemo sve da i ovaj dio grada, ovaj najmanji dio grada, shvatimo u potpunosti kao svoj i živimo sa njima našu budućnost.